Dobar dan, dobrodošao, dobrodošla u još jednu dnevnu dozu dobrih vibracija. Kad malo razgovaramo o ponašanjima ili o njima razmišljamo, ponašanja su ta koja zapravo dešifriraju tko smo mi i što smo mi. Mi putem njih ostavljamo sliku drugima o sebi. I tako se putem ponašanja međusobno razlikujemo. Razlikujemo se iz trenutka u trenutak, razlikujemo se iz godine u godinu. Ja bi to potkrijepila jednom prekrasnom pričicom koja se nalazi u udžbenicima, a zove se Došljak. Jednog dana je Došljak želio napustiti staro mjesto svog stanovanja i potražiti novo. I prije nego što je ušao u to neko selo, tamo je vidio starješinu. I pitao ga, a kakvi su ljudi ovdje? Na što starješina mu odgovara protupitanjem, a kakvi su bili tamo gdje si bio? Na što će on, joj, bili su bezobrazni, svađali smo se, ljutiti, vrijeđaju, ma grozno, grozno. Na što će njemu starješina, ma Došljače moj, ma ovdje su ti još gori, ma ovdje isto grozni ljudi, ma ja ti ne bi savjetovao da se tu nastaniš. Na što će njemu Došljak, hvala ti lijepa, je produži dalje. Dođe sljedeći Došljak. I starješina mu postavi naravno isto pitanje. Na što će on? Ma krasni su bili ljudi. Tako smo se lijepo slagali. Bili smo međusobno dobri. No ja sam jednostavno htio promijeniti mjesto. Želim napredovati. Želim naučiti. Želim naučiti nove sadržaje i nove ljude. No što će njemu starješina? O, pa i ovdje su krasni ljudi, divni, jako lijepo ćeš se s njima slagati. Slobodno uđi u ovo selo i nastani se. Kroz ovu malu pričicu zapravo vidimo da ponašanje, temelj ponašanja ne nalazi se samo u komunikaciji, nego se nalazi u tome što mi zapravo mislimo. I kada ovakvu jednu motivacijsku pričicu ispričam djeci u razredu, oni ju vrlo brzo shvate i navedu mi odmah neke svoje primjere iz života. I tako jedna djevojčica rekla, joj učiteljice, tako vam ja imam jedan jako dobar primjer. U mom susjedstvu nalazi se jedna djevojčica, tako je dosadna, meni je tako dosadna, joj. Ja jednostavno, već mi je to išlo na živce da tako mislim. I okrenula sam u svojoj glavi, ma ne, ona uopće nije dosadna. Nju samo interesira jako mnogo stvari. Želi puno toga naučiti, želi puno toga saznati, a ja puno toga znam. Učiteljice, otkad ovo upotrebljavam, ta djevojčica, ja ne znam što se dogodilo, više nije stvarno dosadna. Nas dvije se fenomenalno družimo i fenomenalno slažemo. Stoga imam za danas jedan odličan izazov za vas. Poigrajte se, pronađite te neke misli u svojoj glavi koje vam ne stvaraju vašu dobru komunikaciju i ne rezultira nekim dobrim ponašanjem. Okrenite neke misli upravo s obzirom na rezultat koji želite dobiti. Hvala ti što si slušala još jednu dnevnu dozu dobrih vibracija.